Splitska kazališna kuća dom je dueta vođa koji se osim znanjem o kazališnoj umjetnosti mogu pohvaliti i znanjem o modi. Uz Dinka Bogdanića, ravnatelja baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu, intendant Goran Golovko svojim modnim izričajem dokazuje da je istinski poznavalac modnih trendova. U to smo se uvjerili na manifestaciji otvaranja 61. splitskog ljeta, te popričali s obojicom o njihovom plavo-bijelom modnom izdanju. Evo što nam je gospodin Golovko rekao. Ja inače obožavam plavu boju. Ljudi misle da to nije tako jer se vrlo često oblačim u crno, ali obožavam plavo i nekako mi se činilo da u ovoj večeri mogu sebi dati malo oduška. Leptir mašna inače je modni detalj koji intendant Golovko često nosi, no na otvaranju 61. splitskog ljeta to nije bio slučaj. Pa smo ga i pitali što je tomu kumovalo. A vrućina, ništa drugo. U plavo-bijelom izdanju pojavio se i ravnatelj baleta splitskog Hrvatskog narodnog kazališta. Evo i vi ste večeras u plavo-bijeloj kombinaciji jednako kao intendant. Je li to stvar dogovora? Slučajno, samo ja imam crveni cipelo nema. Što reći da ste se odlučili večera za tu odjevnu kombinaciju? Pa ja mislim za ljeto, da ljeto spada plavo-bijelo, ja mislim. No obzirom na to da je, dobro, bijela je ljeti uvijek in, ali ja. Plava je ove sezone apsolutno hit, je li A ja volim pratite, plavu boju. Ja, je li pratite modne trendove? Naravno da pogledam koji magazin, ali više manje se osvrćem sve na svoje malo osjećaje tog dana, tog večeri. Više o svečanosti otvorenja 61. splitskog ljeta i o kazališnom komadu kojeg je intendant Goran Golovko u suradnji s ravnateljem baleta splitskog Hrvatskog narodnog kazališta izabrao, točnije operi Samson i Dalila, doznajte na portalu www.terakon-news.com.